Danas idemo u Maribor na Pohorje. Pokazat ćemo vam kako izgledaju staze na Arehu, na Bolfenku, koje su staze najbolje za početnike, gdje su gužve i kako ih izbjeći, kako se najjednostavnije prebaciti s jednog kraja skijališta na drugi, kakvom infrastrukturom raspolaže Pohorje, gdje se može jesti, gdje se parkirati i još puno korisnih informacija. Pa krenimo redom. Mariborsko Pohorje se nalazi na sjeveroistoku Slovenije i od Zagreba je autocestom udaljeno 110 km. Skijalište je smješteno uz sami grad Maribor, raspolaže s 32 km staza, čine ga dvije cjeline, jedna ispod vrha Bolfenk i drugo ispod vrha Areh. Područje između ova dva vrha nije vrijedno spomena i služi više kao poveznica. Auto se može parkirati na vrhu Bolfenk, na vrhu Areh, na početnoj stanici gondole gdje je i najviše parkinga, te na dnu staze Pisker, gdje smo se i mi parkirali. Nešto je duži put do tamo, ali isplati se jer se parkira ispod same staze. U naselju Ruše se kod ovog znaka skrene lijevo, te se preko sela Lobnica ovom uskom cestom na kraju zadnja 3 km i makadamom dođe do ovog parkinga na kojem je bilo jako puno mjesta, evo možda pola parkinga da je bilo puno, dok je na drugim parkingima znala biti vikendom strašna gužva. Iznad parkinga vidimo donju stanicu Sjedežnice Pisker. Parking je besplatan, a tu na dnu Piskera se može kupiti karta na samoposlužnom kiosku ili na blagajni. Vozimo se šestosjedom Pisker koji će nas podići na 1300 metara nadmorske visine. S njega imamo odličan pregled staza i svega što se nalazi u ovom dijelu skijališta. Na donjem dijelu staze nalazi se ovaj lokal u kojem se može malo odmoriti, nešto popiti, malo sunčati i to je odlično mjesto za pauzu ako se nalazite na ovom dijelu skijališta. Staza je cijelom dužinom jako široka, međutim ovaj dio je najširi. Tu na lijevoj strani vidimo još jednu stazu, zove se Cojzarica, evo tu se vidi još bolje, znači staza Cojzarica koju opslužuje jedna vučnica. Može se postaviti pitanje zašto je ona uopće tu kada imamo ovaj šestosjed i staza je crvena, međutim postoji jedna plava staza koja ide okolo kroz šumu. Inače, danas je jako hladno, na dnu je temperatura bila -5, ovdje je možda i -10, a stigli smo u pola 10, tako da već je dan poodmakao. Tu na desnoj strani vidimo još jednu vučnicu, još jednu stazu i to je Fun Park Žigart. Nakon 6-7 minuta vožnje stižemo do vrha Piskera i krećemo na prvi spust niz ovu stazu dugu 1800 metara. Odmah smo primijetili da je staza izuzetno tvrda, imaš osjećaj kao da voziš po betonu. Nije ni čudo jer već danima su temperature u debelom minusu i niti u jednom trenutku nisu išle iznad nule. Sada iz druge perspektive možemo pogledati ranije spomenutu stazu Cojzarica. Mi se nakon Piskera prebacujemo na stazu Ruška. To je druga najznačajnija staza na ovom dijelu skijališta. Na samom vrhu vidimo i dva restorana za odmor i pauzu. Radi se o crvenoj stazi dužine 1400 metara. Ona je nešto uža od Piskera, ali dosta šira od većine drugih staza koje su označene plavom bojom, koje su neke šumske staze. Ovo se ipak može nazvati pravom stazom i odlična je za provesti neko vrijeme na skijama. U kombinaciji s Piskerom ovo je nešto najbolje što smo mi doživjeli na Pohorju. Ovaj četverosjed je postavljen prije 2 godine i zamijenio je dotadašnje sidro. Ovo bi bilo sve što vrijedi vidjeti na ovom dijelu skijališta Areh i mi ćemo sada otići na drugi dio skijališta kojeg ću ja zvati ispod Bolfenka. Evo, bus je tu, mogli bi. Autobus staje odmah iznad vrha Sjedežnice Ruška i vozi do Bolfenka. Putovanje traje nekih 13 minuta. Prije par godina smo tu dionicu prešli na skijama, točnije od Bolfenka do Areha, i rekli smo nikad više. To je totalno gubljenje vremena, trajalo je duže od sat i pol, bilo je odgurivanja, ovo je puno bolja varijanta. Autobus vozi svaki 15 minuta vikendom i svaki pola sata preko tjedna. Iskrcavamo se na Bolfenku, na vrhu gondole i tu nas dočekuje ogromna gužva. Vidimo da je jako puno tih škola skijanja, smjenjuju se, dolaze jedni klinci, odlaze drugi. Na početku gondole smo vidjeli da roditelji čekaju dole, ukrcaju klince, predaju učiteljima, oni dolaze gore i ovo je očigledno neko vrijeme smjene kada jedna grupa završava, druga dolazi pa je gužva
i veća nego što inače bude. Tu na vrhu gondole, ispod hotela Bellevue, nalazi se ova zona za učenje skijanja. Tu je i pokretna traka, iza pokretne trake je čak i neko sankalište za one kolute. Uglavnom ovdje su staze blage i tu se uče prvi koraci i tu je jako velika gužva, jako puno početnika. Pored toga što zaključujemo da je ovo idealno mjesto za učenje skijanja, možemo i zaključiti da su gužve na strani skijališta Areh puno manje. U stvari ne možemo ni govoriti o gužvi na strani Areh jer je nije bilo. Kako od vrha idemo prema dnu staze, sve manja gužva i sve ugodnije skijati. Također primjećujemo da staza je nešto manje tvrda nego na strani Areha, što je logično jer se sve nalazi na nešto nižoj nadmorskoj visini. A i dan je poodmakao pa je temperatura vjerojatno nešto viša iako je još uvijek u debelom minusu. Kroz cijeli dan se sredinom staza protezao ovaj jedan tanki sloj oblaka. Zanimljivo da je iznad njega, a ispod njega je bilo sunčano. Samo evo u tom tankom sloju, možda 100-200 metara, je bilo magla. Nastavljamo vožnju ovom stazom koja od Bolfenka ide skroz do snježnog stadiona. Radi se u principu o jednoj stazi. Međutim, organizator skijališta je podijelio cijelu ovu stazu na neka 3 dijela. Kako idu ove sjedežnice sa strane, tako se i tretiraju te staze. Tako da je u stvari teško doći do prave brojke koliko je dugačka ta staza. S obzirom da je gondola dugačka 2,5 km, možemo samo pretpostaviti da je ova staza ukupno od vrha do dna duža od 2,5 km. Maribor je nizinsko skijalište, pogotovo ovaj dio skijališta, onda je prava rijetkost doživjeti ovakav dan da cijela staza radi, da se može spustiti skroz do snježnog stadiona, praktički spustiš se u grad. A mi smo u stvari napravili jedan krug, sve ovo okolo obišli i parkirali se tamo ispod piskera. Mi ćemo ići tamo lijevo prema gondoli, opcija je ovu da se popeti ovim sjedežnicama, ali evo, pošto je gondola brža, mi ćemo na gondolu. Ledena ploča ovdje. Sami led, baš ledena ploča. Čudno je da se ovo nije riješilo na neki bolji način jer ovo je idealno za polomice. Ne možeš niti hodati, skije proklizuju, tako da vjerujem da je tu puno nesreća baš na ovoj maloj dionici. Tu skidamo skije i onda pješke nekih 150 metara spustimo se do početne stanice gondole. Izgleda kao gužva, međutim shvatili smo da to roditelji čekaju djecu koja se spuštaju sa vrha nakon škole skijanja. Shvatili smo da gužve uopće nema, tako da smo se nekoliko puta spustili ovom trasom, znači gondola pa ta staza od Bolfenka do snježnog stadiona. Ova žičara je sagrađena 2009. kada je zamijenjena stara i čini srce infrastrukture tu na Pohorju. Od ostalih je vrijednost spomena samo taj šestosjed na Arehu i četverosjed Druška. Sve ostalo su stare vučnice i stare spore sjedežnice. Vidimo i međustanicu sagrađenu prije 2 godine. Do nje vodi jedna crna staza koja danas nije bila u funkciji. Nakon 10 minuta vožnje stižemo na sami vrh na 1042 metra nadmorske visine. Nakon nekoliko vožnji na stazama ispod Bolfenka odlazimo na trikotnu jasu gdje se nalazi fini restorančić. Nakon kratke pauze odlučili smo se vratiti na stranu skijališta od kuda smo i došli, znači vraćamo se na Areh. Ponovno uzimamo autobus i za 13 minuta smo na vrhu staze Ruška. I vrijeme je da rezimiramo današnji dan. Znači Mariborsko Pohorje je jedno fino gradsko skijalište. Ako živiš u Mariboru, Grazu, Varaždinu, Zagrebu, Celju, onda i probudiš se evo ujutro i kažeš joj, evo baš bi malo stao na skije. Maribor je jako blizu, skijalište je jako blizu i za provesti jedan dan na snijegu sasvim dobro. Međutim, za nešto više od toga nije. Također je dobro za sve one koji uče skijati jer su tereni za početnike izuzetno dobri. Ne zaboravi se pretplatiti na naš kanal i vidimo se na nekoj drugoj stazi.